Jedno je domovina u suncu i tišini, a drugo u krvi i smrti. Jedno je kad joj poklanjamo radost, a drugo kad za nju dajemo život. Ova druga mnogo je teža i dublja. Ona urasta u nas i mi urastamo u nju svim svojim korijenjem, svakom kapi svoga znoja, svakom suzom i svakim drhtajem svojih ruku i svog srca. Ona tako ostaje u nama i s nama, kroz dane i stoljeća. Ostaje kao ono što je našom krvlju zapečaćeno i našim životom označeno. Ostaje kao posvećeni oltar na kojem je jednom u zlo doba zapaljena najsvetija žrtva. Jer je takva, ona nikada neće ugasnuti. Njen dim će kroz vjekove kazivati da smo krvlju do svetosti uzdigli lice svoje neuništive domovine. U nedjelju je u Aržanu obilježena 23. godišnjica smrti Josipa Jovića, hrvatskog redarstvenika i prve žrtve Domovinskog rata. Josip Jović ubijen je na Plitvicama 31. ožujka 1991. godine u obrani Hrvatske. Obljetnici su nazočili potpredsjednik Sabora dr. Željko Reiner, predstavnici Splitsko-dalmatinske županije Ministarstva unutarnjih poslova, Udruge specijalne jedinice policije iz Domovinskog rata Split, Udruge policijskih branitelja Imotski, grada Imotskog, općina Cista Provo i Dugopolje. Misu zadužnicu za Josipa Jovića i sve branitelje Domovinskog rata u Župnoj crkvi svih svetih predvodio je generalni vikar Vojnog ordinarijata Republike Hrvatske Jakov Mamić u susladju s kapelanom policijske kapelanije Sveti Mihovil Arkanđeo za policijsku upravu Splitsko-dalmatinsku Fražarkom Relotom, župnikom Aržana Donatom Čipčićem i ostalim policijskim i vojnim kapelanima. Fražarko Relota održao je propovjed. Općinskim čelnicima sugerirao je da se ime Aržano preimenuje u Josipovo u znak sjećanja na Josipa Jovića te dodao. Nama danas treba radost što tu domovinu imamo. Nama danas treba ozračje vedrine koji iz toga se rađa. Nama danas treba da progledamo jer smo nažalost slijepi i ne promatramo zdravim očima ljepotu koje nam je Bog podario, već stalno sebe i druge deprimiramo koje kakvim idejama, koje kakvim opcijama, koje kakvim ozračima, ne želeći da radost ovlada našim životima. Svečana akademija održana je u osnovnoj školi Josip Jović. Moramo se sjećati svojih heroja jer to je zalog za budućnost. Narod koji ne cijeni dovoljno svoje heroje i na čijim vrijednostima ne gradi budućnost sigurno neće dobro proći u nastavku slobodne i suverene Republike Hrvatske. Dolazite iz Josipovog mjesta, prijatelj se sa Josipovom obitelji. Kakav je Josip bio, momak, čovjek? Pa Hrvat, pravi radnik, čovjek, domoljub. I na kraju svojim životom je svjedočio i žrtvovao svoj život za suverenu hrvatsku državu. Evo mi smo tu da sjećamo njegova djela i da na tim vrijednostima gradimo hrvatsku budućnost. Evelin Tonković, zamjenik ministra unutarnjih poslova, također je bio prisutan u Aržanu. Prošle su 23 godine od Josipove pogibelji. A njegova obitelj, majka Marija, sestre Mirna, Franka, Anita, brat Tomislav najbolje znaju koliko je su bol te godine njima donijele. Njihov bol je ponos i bol svih nas. Njega se danas sa ponosom sjećamo, kao što ćemo to činiti i u godinama koje su ispred nas. Josipov život je ugrađen u temelje naše domovine, kao što je ugrađen i nemjerljivi doprinos cijele hrvatske policije, jedine institucije koje prije 23 godine bila u stanju organizirati obranu države. Danas se na Plitvicama obilježava 23. obljetnica akcije i pogibije prve žrtve Domovinskog rata Josipa Jovića. Još jednu HDZ-ovu konferenciju za novinare na kojoj su bila dobrodošla isključivo pitanja o onome o čemu političari žele govoriti, otvorio je predsjednik gradskog odbora Petar Škorić. Škorić je istaknuo kako u Hrvatskoj vlada ekonomija straha jer su oni koji mogu ulagati prestrašeni politikom vlade.
Škorić je nabrojao sve što je u Dalmaciji poskupilo u posljednje dvije godine, posebno naglasivši poskupljenje vode, koje je nazvao udarom na turizam, jedinu gospodarsku granu koja ostvaruje dobit. Povećanje cijene vode značajno otežava poziciju hotelijerima i iznajmljivačima, jer će to povećati sve ulazne troškove poslovanja. Ukinuli su sve mjere, dakle, od stručnog osposobljavanja mladih, koje je najviše prisutno u javnosti, zatim mjere za dugotrajno nezaposlene, mjere za posebne skupine, dakle, pri čemu ističem osobe s invaliditetom, hrvatske branitelje, starije osobe, liječene ovisnike, mjere za samozapošljavanje i mjere za zapošljavanje u turizmu. Hrvatska pošta, željeznice, Hrvatske šume, Hrvatske vode, nastavio je Škorić nabrajanje svega što u Hrvatskoj propada. S njim se složio i Hrvoje Marušić, ukazavši kako su Hrvatskoj uteg u oporavku neki drugi faktori osim recesije. Hrvatska nije u recesiji, Hrvatska je u opstrukciji. Zašto? Pa jednostavnog razloga što postoje projekti, postoje inicijative, postoje ideje. Banke su pune novaca, štednja nikad nije bila veća po bilancama hrvatskih banaka. Ljudi koji štede, koji mogu, ne usude se ulagati novac u gospodarske tokove, već ga drže na štednji, od čega korist imaju banke majke, dakle u stranim zemljama, gdje taj novac na kraju završi. Marušić je kritizirao i odnos s Europskom unijom, istaknuvši kako Hrvatska nimalo ne koristi mogućnosti koje im se nude iz fondova Europske unije. A njima nije jasno, Vladi Republike Hrvatske, da ovo nije dogovorna ekonomija, ovo je tržišno gospodarstvo. Dakle, ta ekipa je zapela u dogovornoj ekonomiji, oni ne shvaćaju tržišno gospodarstvo i ne mogu ga primijeniti na realan život. Na Marušićevo izlaganje nadovezao se župan Zlatko Ževrnja, koji je istaknuo kako je vlada u dvije godine mandata prouzrokovala 100.000 nezaposlenih. Gotovo 385.000 ljudi je na Zavodu za zapošljavanje. 37.000 naših sugrađana ove dvije godine je, nažalost, napustilo Republiku Hrvatsku, tražeći posao u nekim bližim ili daljnjim državama. Iz te brojke od 30.000 naših sugrađana, znači da nisu napustili Hrvatsku i oni bi se, nažalost, našli na burzi rada, pa kad pribrojimo ovih 82 formalnih i još 15 ili 20 koji su iselili iz Hrvatske, možemo kazati, znači, da je ova vlast proizvela oko 100.000 nezaposlenih u svega dvije ili malo više od dvije godine. Ževrnja je kritizirao i odluku vlade o ukidanju mjera zapošljavanja mladih, rekavši kako je ukidanje te odluke zateklo i županiju, koja je po tom principu bila odlučila zaposliti 41 osobu koja je već i obavijestila o novom poslu prije nego su saznali za odluku vlade. Jučer u konsultaciji s mojim suradnicima donio sam odluku da ćemo mi kao županija, znači, ipak primiti te mlade ljude, tu 41 osobu, istina, to će nas koštati nekih 1.700.000 kuna, ali ćemo gledati na drugim nekim pozicijama, znači, to uštedjeti. Hrvatska ima i volju, i ljude, i ideje, i novac, no ti potencijali se ne ostvaruju jer je klima u državi antipoduzetnička, zaključeno je na konferenciji HDZ-a. Ministar zaštite okoliša i prirode Mihael Zmajlović i župan Ževrnja nakon sastanka su izrazili zadovoljstvo jer je postignut dogovor kojim će problem s odlaganjem otpada iz Makarske napokon biti riješen. Županija će preuzeti koordinaciju i dogovorit će s pojedinim odlagalištima u županiji operativnu provedbu te odluke, odnosno raspodjelu odlaganja makarskog otpada za otprilike jedan preskontejner dnevno u redovno vrijeme i do tri tijekom turističke sezone. Mogu odmah, evo, u uvodu kazati, znači, da smo imali ovdje danas jedan izuzetno kvalitetan, konstruktivan radni sastanak, znači predstavnici županije, ministarstva, gradova i tako dalje. I svjesni, znači, da je već počela turistička sezona, da jednostavno ne možemo krenuti u turističku sezonu u ovakvom stanju kako je i na taj način odašiljati poruke cijeloj turističkoj klijenteli s ovim što se događa u Makarskoj. Znači, to smo zaista najozbiljnije shvatili. Naišli smo na maksimalno razumijevanje i solidarnost, znači, gradova na području naše županije, da u toj solidarnosti, znači, ciklički tijekom godine preuzmu taj otpad svako prema određenim tehničkim mogućnostima, i to je zaista jedna
Evo, jedna odlična formula i na taj način ćemo riješiti pitanje zbrinjavanja otpada s područja Makarske, ne samo tijekom ove godine, već do izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom. U sljedećih 10-12 dana komunalna tvrtka grada Makarske i ove komunalne tvrtke s područja županije, oni će to operativno dogovoriti, znači tu tehniku dovoza, zbrinjavanje i tako dalje. Što se tiče samog centra za gospodarenje otpadom, poznato vam je da je to jedan zaista vrlo složen projekt koji zahtjeva, znači, svoje vrijeme, projektiranje, ishođenja svih mogućih dozvola, apliciranje prema EU fondovima. Ževrnja je rekao kako je ispred županije vrlo jasan rok za otvaranje centra za gospodarenje otpadom u Lećevici, a to je 2018. godina. Ministar Zmajlović naglasio kako se otvaranje centra za gospodarenje otpadom u Lećevici mora pokrenuti i ubrzano krenuti dalje. Danas smo ovdje u županiji da podsjetimo ne samo ovu županiju i ovog župana kolegu na obveze koje imaju županije i odgovornost u gospodarenju otpadom na području svojih županija. Ono sve što radimo u ministarstvu nema alternative. Uvođenje reda, nema više stavljanja stvari pod tepih i ovo današnje rješenje ili korak do rješenja nije stavljanje stvari pod tepih, već iznalaženje kompromisnog rješenja do konačnog rješenja, a to je izgradnja centra za gospodarenje otpadom i to je bez odgode uvođenje primarne selekcije u svim gradovima na području ove županije ili cijele Hrvatske i nastavak projekta sanacije svakog pojedinog odlagališta. Sanacija svakog pojedinog odlagališta uz istovremeno odlaganje do otvorenja centra. Otvaranjem centra riješit će se problem odlagališta otpada u svih 55 općina i gradova na području Splitsko-dalmatinske županije.